Fažana je poznata po svojoj ljepoti, mirnom mediteranskom duhu i toplini ljudi, ali i po predanosti stručnjaka koji svakodnevno brinu o zdravlju svojih sugrađana. Među njima se ističu liječnica opće prakse Vlasta Popić i zubarica Lucija Bolković, čiji rad ne samo da odražava zdravlje mještana, već i osnažuje zajednicu svojom posvećenošću i profesionalnošću. Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav i dobrodošli u novu epizodu televizije Fažana. Liječnica Vlasta Popić i stomatologinja Lucija Bolković već se godinama u sklopu ambulante u Fažani predano brinu za zdravlje mještana, pružajući im podršku i stručnu skrb u svakodnevnim zdravstvenim izazovima. Doktorice Popić, vi ste poznata liječnica u Fažani. Koliko zapravo već dugo djelujete ovdje? Ja radim od 1985. godine. Zgrada je doživjela požar 1983. godine i onda se obnovila ambulanta na Novom katu. I od tada ta ambulanta radi u novim prilikama. Znači, to je jedan dugi period s kojima sam ja, kažem u šali, ostarila sam ja, ali ostarili su moji pacijenti. Vaša ordinacija svakodnevno prima brojne pacijente. Možete li nam reći nešto o njima i koliko ih trenutačno imate pod svojom skrbi? A u našoj skrbi je oko 1950 pacijenata, to je znači veliki broj. Od toga 165 su stariji od 85 godina, a 31 pacijent je stariji od 90 godina. Znači, to je dosta staračka populacija, ali naši su osobe, penzioneri, vrlo agilni, vrlo dobri u svemu što treba im. Znači, dolaze redovito na preglede, suradljivi su i vode računa o svome zdravlju. Zanimljivo je da neke pacijente pratite kroz njihov cijeli život. Poznajem pacijente, penzionere, poznajem njihove sinove, poznajem i njihove unuke. Dakle, to je skrb jedna obiteljske medicine koja je zaista obiteljska medicina. Cijele obitelji su ovdje i skrb je nad cijelim obiteljima. Kako je raditi u Fažani? Kakvi su Fažanci kao pacijenti? Odlični su pacijenti. Uvijek smo imali dobre kontakte s njima, uvijek su dolazili na vrijeme kad je trebalo, uvijek su se dobro kontrolirali, ali ono što je najvažnije je što smo stekli povjerenje. Ja prema njima i osjećam da su i oni prema meni stekli veliko povjerenje i u takvim okolnostima je puno lakše raditi. Zacijelo je lakše raditi kad je suradnja s kolegama unutar ambulante dobra. Doktorica je tu stomatologije ovdje, moja sestra je tu, sestra Magdalena. Izmijenilo se više sestara, ali sam imala jaku sreću da su sve sestre bile odlične. Znači, bili su motivirane, željeli su raditi, željeli su pomoći pacijentima, tako da sam jako sretna kroz cijeli ovaj moj radni vijek. Je bio vrlo lijepi susret i timski rad je neophodno potreban u našem radu. Također vodite i turističku ambulantu. S kakvim se izazovima tu susrećete? Turistička ambulanta je vrlo zanimljiva jer dolaze vam ljudi sa svih strana svijeta, možemo reći. To su upale uha, ispiranje uha, upale okrešnih kanala. Znači, to je ono jedno što mi možemo odmah riješiti tog trena. I turist zapravo očekuje rješenje da se njegov problem toga trena riješi. Ali moram opet pohvaliti tu općinu koja je u nekoliko godina financirala još jednu sestru. Možemo dakle zaključiti da je suradnja s općinom dobra. Suradnja s općinom je dobra. Dobili smo EKG uređaj, dobili smo stolicu za vađenje krvi, dobili smo sterilizator, ali ono što je najvažnije u zadnje vrijeme dobili smo novi namještaj. Ovo nam je novi namještaj nakon 30 godina. Ovo je novi namještaj koji financira općina. Spomenimo još i da rado djelujete humanitarno. Da, ja sam voditeljica Caritasa naše župe Svetog Kuzme i Damjana dugi niz godina. Moram se pohvaliti da imamo niz jako dobrih akcija, da smo prepoznati u ovoj sredini, da smo redovito prisutni sa našim pacijentima i starim ljudima u vidu posjeta, različitih donacija. Jednaku predanost i posvećenost poslu s liječnicom Popić dijeli i stomatologinja Lucija Bolković, čija je ordinacija mjesto gdje se bez straha sjeda u zubarski stolac.
Doktorice Bolković, vaša ordinacija u Fažani uspješno djeluje već 3 godine. Kako to da ste je odlučili otvoriti ovdje? Pa evo, ja sam završila stomatološki fakultet u Zagrebu, pa sam se tamo onda i zaposlila nakon fakulteta i onda se život posložio tako da sam se poželjela vratiti doma. Ja sam inače iz Pule i tada sam dobila posao u domovima zdravlja, tako da sam evo pred 3 godine došla u dom zdravlja u Fažani. Što vam se najviše sviđa u radu u Fažani i po čemu su Fažanci posebni kao pacijenti? Jako su dobri pacijenti, jako su poslušni, rado poslušaju upute, dobro surađujemo, imamo lijepu suradnju. Evo, ja sam zadovoljna. Kako biste opisali vašu suradnju s općinom? Općina je pokazala dobru volju da nam pomogne u našem radu. Pomogli su nam sa nabavom određenog instrumentarija za kirurgiju i za liječenje zuba i evo, nadam se da će se ta suradnja i dalje nastaviti. Uključeni ste u jedan projekt koji se zove Istra bez karijesa. O čemu se radi? Radi se o suradnji istarskih domova zdravlja i dječjih vrtića. Dakle, djeca iz dječjeg vrtića sa svojim vršnjacima i odgajateljima dolaze u posjet stomatološkoj ambulanti, te se tu razbija taj strah od tog prvog kontakta sa stomatologom. Evo, jako je uspješna suradnja sa dječicom i nastavit ćemo taj projekt i u budućnosti. Imate lijepu i moderno opremljenu ordinaciju. Zadovoljni ste uvjetima koje imate ovdje u zgradi? Ova zgrada je dosta stara. To je jedna stara zgrada kojoj je potrebna obnova, ali postoji dakle i nekakav plan koji nadamo se da će se što prije krenuti u realizaciju tog plana, a to je izgradnja nove zgrade u suradnji sa općinom. Izgradnja nove zgrade gdje bi se smjestile onda ambulante doma zdravlja i ostali još javni sadržaji. Zahvaljujući zdravstvenim djelatnicama poput liječnice Vlaste Popić i stomatologinje Lucije Bolković, u Fažani se njeguje visoka razina zdravstvene skrbi, što ulijeva povjerenje u medicinske usluge među stanovnicima ove istarske općine.